Dakle, u RH pravo na pristup informacijama koje posjeduju tijela javne vlasti zajamčeno je člankom 38 stavak 4 Ustava. Dakle, ustavno jamstvo obvezuje tijela javne vlasti da pravo pristupa informacijama od javnog interesa tretiraju kao pravila, a ograničavanje pristupa informacijama koriste kao iznimku, isključivo pod uvjetima izričito propisanim Ustavom i zakonom. Objava informacijama ima za cilj da građanima, drugim korisnicima i medijima učini na jednostavan način dostupnim najvažnije informacije o radu tijela javne vlasti, o njihovoj organizaciji, djelokrugu i načinu rada, sredstvima za rad i načinu raspolaganja javnim sredstvima. Otvorenost i transparentnost tijela javne vlasti u RH najbolja je prevencija u borbi protiv korupcije, tog metastatskog karcinoma hrvatskog društva. A da tijela javne vlasti nisu dovoljno ni otvorena, niti transparentna u objavi informacija od javnog interesa, vidimo iz ovog izvješća o provedbi zakona o pravu na pristup informacijama za 2022. Jasno je da ne možemo biti zadovoljni otvorenošću tijela javne vlasti, jer objava informacija na internetskoj stranici u skladu s načelima lake pretraživosti i strojne čitljivosti i transparentnost nije u potpunosti dio redovitog postupanja tijela javne vlasti. Iz izvješća je čak vidljivo da neka manja tijela javne vlasti nemaju ni internetske stranice, što je sramotno u današnje vrijeme. A što je najgore, uočeni su glavni nedostaci sustava, kontinuirano nepotpuno objavljivanje informacija o trošenju javnih sredstava te onih vezanih uz ishode natječajnih postupaka. Dakle, što možemo zaključiti? Očito je trend kod nekih tijela javne vlasti da se zamagli trošenje javnih sredstava, zapošljava po rodbinskoj i stranačkoj liniji i trpa javni novac u privatne džepove. Pa do kada građani ove zemlje mogu tolerirati takvo postupanje bez dosljednog sankcioniranja čelnika tijela javne vlasti? Dakle, najniža je razina objave vezane uz informacije za koje očekivano postoji i najveći interes građana, iz ovog izvješća se vidi. Dakle, popis korisnika donacija, sponzorstva, drugih davanja iz javnih sredstava, ishodi natječajnih postupaka javnih poziva, odnosno dodjeljivanje financijskih sredstava i rezultata drugih javnih natječaja, oglasa javnih poziva. Zašto je to tako? Može se samo naslutiti da tijelu javne vlasti nije u interesu objava i da žele neke takve informacije zamagliti. Povjerenik za informiranje je ukazao na uvriježenu šutnju tijela javne vlasti u rješavanju zahtjeva korisnika prava na pristup informacijama. Tijekom 2022. povjerenik više nego tijekom 2021. morao je poticati tijela da prekinu šutnju, tako da je u više od polovine slučajeva naložio tijelu da riješi zahtjev za pristup informacijama. Pri tome su čak 61% svih naloga odnosili se na općinu Seget i turističku zajednicu općine Seget. Dakle, očito nešto smrdi u općini Seget i turističkoj zajednici. Iako povjerenik za informiranje o ovom izvješću navodi da šutnja tijela javne vlasti najčešće nastupa zbog unutarnje neorganiziranosti tijela, nedovoljne stručne kapacitiranosti tijela, nedovoljne potpore čelnika, službeniku postupka pribavljanja informacija, smatramo da ne treba zanemarivati po nama glavni razlog. Namjera da se informacija zadrži u tijelu javne vlasti, bez obzira što ona ima sva obilježja informacije od javnog interesa. Zašto? Da se sakrije od oka javnosti, da se ne kompromitiraju oni kojima nije u interesu da se otkrije način trošenja proračunskih, odnosno javnih sredstava, eventualna nezakonitost natječajnih postupaka. Vodeća pozicija u šutnji uprave su jedinice lokalne, regionalne, područne samouprave, je dakako zabrinjavajuće, jer su to tijela čiji je djelokrug spada realizacija brojnih životnih potreba i interesa građana. Još više zabrinjava kod tijela državne uprave koje imaju sve moguće kapacitete. Dakle, osim toga, konstantno je donošenje velikog broja nezakonitih rješenja od strane tijela javne vlasti, pa se postavlja pitanje što je gore? Da tijela javne vlasti šute kad ih se postavi zahtjev za pristup informacijama ili da donesu nezakonito rješenje kojim će odbiti, odnosno odbaciti zahtjev za pristup informacijama. I jedno i drugo ukazuje da se informacija skriva da bi se netko sakrio iza netransparentnosti tijela javne vlasti, kako bi iza zamagljenih informacija bujala korupcija, trgovanje utjecajem i u konačnici
krađa javnog novca u privatne svrhe. Zato bi trebalo ojačati zaštitne i nadzorne, pa u konačnici edukativne i preventivne uloge povjerenika za informiranje, ojačavanjem kadrovske ekipiranosti, kao i informatičke opremljenosti u svjetlu suvremenih informatičkih rješenja. Ako je prema nekim istraživanja utjecaj umjetne inteligencije na zanimanja najveći 45,2% u pravnim zanimanjima, onda bi mogli za koju godinu imati izvješće koje će stvarno dubinski pročešljati baš sva 5875 tijela javne vlasti sa popisa, i to ne samo njihova izvješća o provedbi zakona, nego i njihove internetske stranice i podatke na njima. Kako je u 2022. otvorena mogućnost penalizacije čelnika tijela javne vlasti za neizvršavanje rješenja te davanjem ovlasti povjerenika za njegovo izvršenje, predlažemo povjereniku za informiranja da bez obzira na političku moć čelnika tijela javne vlasti, bio to ministar u vladi, župan, gradonačelnik, načelnik ili primjerice ravnatelj doma za starije i nemoćne osobe, kad god se krše odredbe zakona o pravu na pristup informacijama, poduzme adekvatne mjere za sankcioniranje odgovornih čelnika tijela javne vlasti. U izvješću se navodi da u 2022. ažurnost rješavanja zahtjeva tijela javne vlasti za pristup informacijama ne prati i kvaliteta rješenja. Naime, prethodne dvije godine tijela su najčešće donosila rješenja o odbijanju zbog ocjene da se tražena informacija ne smatra informacijom, a u 2022. gotovo 50% slučajeva to je učinjeno zbog utvrđene zloupotrebe prava od strane korisnika. Općina Seget je čak 500 od 1527 zahtjeva odbila zahtjev radi zloupotreba prava. Kako se općina Seget često spominje u ovom izvješću 2022. bilo bi dobro znati jesu li se stvari u toj općini pomakle na bolje u 2023. godini, ali i danas. Analiza postupanja pojedinih kategorija tijela javne vlasti pokazuje vrlo zabrinjavajući podatak da je u 2022. došlo do velikog porasta broja poništenih odluka kad je riječ o rješenjima o odbijanju i odbacivanju kod tijela državne uprave, gdje se broj sa 25% slučajeva povećao na 61,82%. Istovremeno, trgovačka društva u vlasništvu RH i trgovačka društva u vlasništvu jedinica lokalne područne regionalne samouprave i dalje kontinuirano donose u velikom broju nezakonita rješenja. Dakle, tijelo s najvećim brojem zapremljenih zahtjeva je opet općina Seget. Dakle, stalno se spominje općina Seget, kao i ranijih godina slijede Hrvatske vode, pa grad Zagreb i tako dalje, općinski građanski sud. Vezano za konkretne razloge za odbijanje i djelomično odbijanje zahtjeva za pristup informacijama, podaci ukazuju da je u 2022. najčešće korištena zloupotreba prava od strane korisnika gotovo 50%. Povjerenik je tijekom 2022. zaprimio ukupno 1554 žalbe, što predstavlja najveće žalbe zaprimljenih od 2013. godine. Vidljivo da je u odnosu na 2021. godinu došlo do povećanja zaprimljenih žalbi za 62,21%. Dakle, velik je broj žalbi i trebalo bi vidjeti, dakle, šutnja uprave je velik udio u tim žalbama. Dakle, to treba riješiti na neki način i sankcionirati čelnike tijela javne vlasti. U 2022. su provedena po nama jako mali broj inspekcijskih nadzora, samo 44, s obzirom na ovakvu situaciju. Smatramo da inspekcijski nadzor treba i ojačati, jer trendovi u ostvarivanju prava na pristup informacijama nisu posve zadovoljavajući. A otvorenost i transparentnost tijela javne vlasti većinom nije na zadovoljavajućoj razini, jer da ne bi bilo toliko, da je, ne bi bilo toliko koruptivnih djela koje isplivaju svaki čas. Povjerenik kontinuirano potiče tijela na objavu što većeg broja informacija javnog karaktera, poglavito one koje se korisnici iskazali poseban interes i za koje je utvrđeno da trebaju biti javno dostupne. U odnosu na godinu ranije, 2022. došlo je do poboljšanja, ali kao što je rečeno, još uvijek 10,6% tijela s popisa nema vlastitu internetsku stranicu. Dakle, tijela javne vlasti koja su u 2022. provodila savjetovanja sa javnošću izvijestila su da je prosječno trajanje savjetovanja 23 dana, međutim, dok podaci sa portala e-savjetovanja pokazuju da savjetovanje trajalo prosječno 19 dana. Sad, ko tu laže, treba ispitati. Savjetovanja bi prema zakonu trebala trajati u prosjeku 30 dana.
I to bi zapravo trebalo biti ne u, u mjesecima kad su, kad su godišnji odmori, kad građani zapravo koriste godišnje odmore 7. i 8. mjesec. Prihvaćeno je 3459 komentara, što je gotovo 15% ukupnog broja pristiglih komentara. Istovremeno se kaže u izvješću da zabrinjava velik broj neodgovorenih komentara, 22,3%. Dakle, jednostavno se tijela javne vlasti ogluše. Ali vidimo i iz onih odgovorenih komentara da se copy-pastaju, da se zapravo ne ulazi u suštinu pitanja i da zbog toga građani nemaju ni interesa da sudjeluju u e-savjetovanjima. Dakle, praćenje provedbe savjetovanja s javnošću putem portala e-savjetovanja koje provodi Ured povjerenika nekoliko puta godišnje na određeni dan i tome izvještava tijela javne vlasti, mislim da nije dostatno. S obzirom da nismo zadovoljni sa načinom kako se provode e-savjetovanja. Koncept prava na pristup informacijama u sebi sadrži institut savjetovanja s javnošću koji korisnik potiče na sudjelovanje u kreiranju javnih politika, zakona, općih akata, dokumenata i odluka i trebalo bi biti u interesu tijelima javne vlasti da čuju bilo građana i da zapravo poboljšaju svoje zakone, odluke i druge opće akte. Što se tiče samih prijedloga povjerenika, odnosno bivšeg povjerenika Pičuljana, u ovom izvješću dakle podržavamo sve te prijedloge, međutim trebalo bi inzistirati na realizaciji tih prijedloga, znači ostvarivanju tih prijedloga, osiguranje potpore čelnika, dosljedno primjenjivanje prakse povjerenika i Visokog upravnog suda, sustavno dosljedno ispunjavanje proaktivne objave informacija itd. Dakle, što više edukacija, što više nadzora, što više sankcioniranja onih čelnika koji ne provode uopće dosljedno zakon o pravu na pristup informacijama. Što se tiče slobodnog pristupa informacijama u posjedu tijela javne vlasti, to je jedno od važnih prava koje obilježava suvremeno društvo. Njegova dosljedna primjena afirmira otvorenost i transparentnost djelovanja institucija, pokazatelj je dosljedne borbe jednog društva protiv korupcije i doprinosi demokratizaciji društva. Zato je vrlo važno da zapravo povjerenik za informiranje dosljedno primjenjuje zakon i da se ove preporuke bivšeg povjerenika za informiranje dosljedno i realiziraju. Stoga podržavamo svako nastojanje povjerenika za informiranje u ostvarivanju tog cilja. Klub zastupnika Socijaldemokrata će dakako podržati ovo izvješće. Hvala lijepa.